Pozdrav svima, evo nas u drugom koraku naše metode gdje slažemo žutu stranu. Ovdje imamo 7 slučajeva koji nam mogu doći. 3 slučaja su kada imamo dvije žute gore, dva kornera gore. 2 slučaja kada imamo samo jedan korner gore. Imamo 2 slučaja kada uopšte nemamo ovog žutog kornera gore. Pa da počnemo. Algoritmi su veoma lagani. I da krenemo. Dakle, ovo je prvi slučaj. Imamo dvije žute gore i dvije žute koje gledaju sa strane. Algoritam za ovo je F, sexy move, a on ide R-u, R-prim, U-prim i F-prim. Imamo složenu žutu. Još jedan. Dakle, dvije žute ovdje, dvije žute gledaju sa strane. Algoritam F, R, U, R prim, U prim, F prim. Drugi slučaj je veoma sličan ovom prethodnom. Isto su dvije žute gore, ali ovdje ne gledaju žute sa strane, nego ovako. Algoritam za ovo je sexy move, to jest R, U, R prim, U prim, R prim, F, R, F prim. Još jednom. Dakle, dvije žute ovdje i dvije žute ovdje. R, U, R prim, U prim, R prim, F, R, F prim. Ovo je sljedeći slučaj. Dakle, imamo dvije žute ovako dijagonalno. Jedna gleda žuta u nas, a druga ovdje sa strane. To vam je ovaj slučaj na 3x3, vidite. Samo što dvojka nema edge. Algoritam za ovo vam je F, R, U prim, R prim, U prim, R, U, R prim, F prim. Još jednom, dakle, dijagonalne su nam tu. Ova žuta gleda u nas, ova žuta ovdje gleda desno. Algoritam F, R, U, R prim, U prim, R, U, R prim, F prim. I sada slučaj koji svi vrlo dobro znate, a to je sun. On na kocke 3x3 izgleda ovako. Dakle, isto. Algoritam je isti. Možete koristiti onaj koji vi znate za kocku 3x3. Ja koristim ovaj. R, U, R prim, U, R, U2, R prim. Još jednom, dakle, ovaj korner 1 nam stoji tu, žuta gleda u nas, ova gleda desno i ova gleda ovdje iza. Algoritam R, U, R prim, U, R, U2, R prim. Isto to, dakle, imamo i sa druge strane, dakle, antisum. Dakle, sad nam ovaj korner gleda desno, a ova dole gleda u nas i algoritam je L prim, U prim, L, U prim, L prim, U2, L. Još jednom. L prim, U prim, L, U prim, L prim, U2, L. I ostaje nam još dva slučaja. Ovo je pretposlednji. Dakle, imamo dvije žute koje gledaju sa strane i dvije žute koje gledaju ovako. Algoritam za to je F 2 puta sexy move. Dakle, R, U, R prim, U prim, 2 puta, F prim. Još jednom. F, R, U, R prim, U prim, R, U, R prim, U prim, F prim. I ovo je posljednji slučaj našeg drugog koraka. Dakle, dvije žute gledaju ovako. Evo vidite. Algoritam je R2, U2. R, U2, R2. Dakle, imamo kako žute gledaju. Algoritam R2, U2, R, U2, R2. To je bio posljednji slučaj našeg drugog koraka. Dakle, algoritmi nisu teški, kao što vidite, par njih se ponavlja. I to je to, mi se vidimo u
posljednjem koraku naše metode.